Zdravo, dragi moji. I danas vas srdečno pozdravljam. Imat ćemo dvije grupice i ako je i mene retrogradni Merkur dobro razrušio, potreso i moja tehnika ovdje ne radi kako treba i čekam sada na izmjenu, ali pokušat ću ipak kao i do sada i dalje vam biti na raspolaganju i redosljedno postavljati grupe. Ovo su sve opća čitanja, mogu važiti za vas, ne moraju, a za privatna pogledajte dole u opisu, ima Facebook stranica, email adresa. Isto tako, ako ovo nije tema za vas ili ne rezonirate, pogledajte jednu drugu grupu ili jedan drugi video, isto tako su vam linkovi ispod videa. Imat ćemo dvije grupe. Oni koji se niste pretplatili i vas srdačno pozdravljam, možete se pretplatiti dole desno i za svaki lajkić se jako veselim. Prva grupa, broj 31. 31 broj i moja jedna narukvica. To su sve energetične narukvice koje drže negativne energije daleko od mene. Druga grupa, broj 17. Broj 17 i ova narukvica. Odlučite se za jednu grupu ili pogledajte oba dvije i idemo na čitanje. Dobrodošli, zdravo, da vidimo što se dešava od sada i unaprijed u vašem životu. Ovdje nešto ide napred, nešto ide novim putem, nešto što je ugledno, trajno, veliko, značajno, kao da ovdje nešto gradite, nešto što vas vodi na novi put. Ovdje je bilo susreta, razgovora kako dalje, što dalje, što želite u vašem životu. Ovdje se radi o trajnim stvarima, ne radi se ovdje o nečem prolaznom, kupovini auta ili šta ja znam, jedne haljine. Ovdje se radi u gradnji života, da želite svoj život sagraditi tako da vam ostane trajno i to ne samo u fantazijama, već ovdje sa čvrstim planovima. I ovdje vidim da su već došle neke sretne odluke ili makar vi mislite na to, da znate sada je retrogradni Merkur otišao, to znači sve prepreke i teškoće su iza nas, vratile su se neke osobe, ali ušao je Jupiter u Ovan i on kaže, ako ti želiš tvoju sreću, onda se trebaš potruditi, trebaš se boriti za tvoju sreću. I ovdje već izgleda da vam se neko možda čak i vratio, neka sreća, neka odluka koja je važna za vašu stabilnost, za vašu kuću, za vašu obitelj, za vaš novi put, jer ovdje vidim definitivno neke od vas će se udati ili oženiti sa srećom, ježim se, i sa time će se i preseliti. To je naš jun i naše ljeto i ovdje će doći do odluka. Izgleda da je bilo u prošlosti nekih poteškoća, sigurno ih je bilo jer sa retrogradnim Merkurom ne znam ko nije imao, možete mi pisati što se vama događalo sa retrogradnim Merkurom, što nije radilo, što je bilo zatvoreno, zakočeno, ko vam se je vratio. I ovdje uglavnom je jedna odluka došla da je tome kraj. I to je dobro tako, jer odluke koje mi dovedemo, te
će i drugi stvarno morati pratiti. Ovdje imamo neku osobu koja puno razmišlja, koja si jedna mlađa osoba ili jedna osoba koja je nezrela. Jedna osoba koja je nezrela, nešto treba ovdje odlučiti, nešto ima glavobolje, nešto misli na to kako da bi ona, da bi ona to zaobišla, ili treba napraviti neki dogovor, ugovor, što misli da ta odluka je prevara, da nije pravilno. Nešto još ovdje niste završili i treba ćete završiti, jer ako možda se ovdje radi i o tome kuda ćete ići na, na dopus, kuda ćete ići na ljetovanje, da kažete ne tamo, nije dobro, to je pogrešna odluka. Ovdje se može raditi o puno stvari. Ovdje se može čak raditi o tome da bi trebao napraviti neki ugovor što se tiče novca, ali kao radno mjesto, kao neki projekt, kao možda čak i penzija bi mogla biti, za neke će biti neki posao u ljetu koji će biti prolazan. I za neke će značiti da će trebati ići u inostranstvo za posao i to se njima ne sviđa, nekako imaju ovdje glavobolje i vi isto već mislite na to da nešto nije pravilno što se tiče posla, što se tiče projekta. I mogu vam ali reći da će se sve to što se vama čini bolesno i toj osobi na koju mislite, koju imate u glavi i koja vam valjda već i pričali da vam kaže to ti je prevara, nemoj ići tamo, to ti je prevara i ta osoba se brine za to. To će vama izaći sretno, to će vama izaći sretno kao jedan poklon i osim toga ćete dobiti nešto preko službenog puta, da li je to preko suda ili neka druga odluka ili će to biti neko nasljedstvo, dobit ćete nešto što će vam dovesti puno, puno sreće i ovdje vam se piše brak u budućnosti. Vaša osoba ovdje, jedna je u prošlosti, jednu imate u glavi, a jednu imate ispod nogu. Ova ispod nogu može biti vaš otac iz prošlosti koji vas puno voli ili vaš bivši muž koji još uvijek ima njegovo srce kod vas i žalostan je za vaš rastanak, ali misli dobro za vas i prema vama. Znam da ćete mi puno pisati sada, ne, taj sigurno ne, ali ima ovdje među vama i osoba koji imaju jednog bivšeg sa koji imaju ipak, iako su se rastali, iako su ga ostavili iza sebe, imaju jedan dobar odnos i ta osoba još uvijek ima njegovo, njeno srce kod vas. Moram vam reći da ste vi ovdje jako voljena osoba, vole vas svi i svih strana, vas paze i žele vas. I ovdje ima još jedna osoba isto tako koja nije trenutno kod vas i to bi mogla biti ova ista osoba na koju mislite, jer ovdje ima nekih prepreka što se tiče veze na koju misli vaša osoba sa vama. Ta osoba ima neku prepreku, ali vidim da će i to doći na kratkom putu do nekog rješenja,
jer će vaša osoba se izgleda trebati rastati od nekoga ili ostaviti nekoga iza sebe ko je bolestan za vas i vašu vezu. Da vidim vaša osoba što osjeća za vas. Vaša osoba osjeća da treba ići tim putem kojim ide, da treba preuzeti odgovornost za njeno djelovanje, za to što radi. Što osjeća ova osoba, što sam rekla da je kao otac ili bivši muž, šta ta osoba osjeća još za vas? Da, da ima treća osoba, da je došlo do ovdje sukoba, da je ovdje došlo... da ste se rastali jednostavno, možda ste se čak i posvađali, ali da kaže, nema veze, iako sam ja treći, ja ću biti ovdje i ja ću to promatrati, da vidimo kako ide ta igrica dalje. Ta osoba vas neće ostaviti, ona vas ima u svom osjećaju, u svome srcu, i ako je treća osoba, kao da je to prihvatila i kaže, ti si za mene još uvijek ista. Dobro. Dobro, ajde, ovaj gore. Ovaj gore je, što sam rekla, jedna mlađa osoba koja bi mogla biti isto ova osoba iz prošlosti, je neko ko kaže, ja ti ostavljam moju ljubav, moje srce, ja te volim, vidi, tu ti je, vidiš, ovdje ti je moje srce, dođi, uzmi ga, hoćeš li doći, da li me želiš? Izgleda da je ovo stvarno neka osoba koja je malo zaigrana, koja mogao bi biti čak i brat, da vam kažem. Ne mora biti ljubavna osoba. Jer može biti ovdje da ste se možda posvađali sa bratom ili sa nekim bližnjim prijateljem koji kaže neće to jednostavno tako priznati i brine se za to da je došlo do toga i to njega boli u srcu i u mozgu, stalno misli na to i opterećava ga. Ali izgleda da ima i neki ponos da se neće izvinuti, ali da će vam pokazati na svoj način. Vidi, ja ti dajem moje srce, ja te volim, ti mene voliš, hoćeš, dođi. Onda ću doći i ja. Tako vam je to otprilike i sada kako vi osjećate za svaku od tih osoba, to vi znate najbolje, i ako ovdje mi je odgovor da niti vi ne znate gdje se nalazite, gdje gazite, pišite mi i o tome. Da vidimo sada vaše osobe kako će to izaći najprije sa ovima, koji će ići u brak, će ići u brak, ići će, i ako da bude i nekih trzavica, da bude još nekih prepreka, ali to su male stvari, ići ćete, da vidimo kakav će to biti brak, kuda će to ići. Odlično. Sve će se sravnati, sve će biti u redu. Idemo ka pozitivnim energijama. Sve stare negativne energije će se pretvoriti u pozitivne i bit će boljih komunikacija nego do sada. I bit će, jednostavno ćete se odmoriti. Jednostavno ćete reći, dobro, sada mogu otpustiti, i to će biti za vas olakšanje, jer ćete se riješiti svih tih negativnih energija i osjećaja. Što se tiče zdravlja, ne vidim nešto ovdje što bi si trebali praviti brige. Ako ipak neko od vas ima ovdje problema i možda imate nekih oboljenja koji su kratke prirode, mogu vam reći da su kratke prirode, i ako ovdje možda to vama izgleda drugačije, sretno će se riješiti kao jedan poklon i na jedan brzi način. Izgleda da će ovdje doći do jedne
ljubavne, stabilne veze koja će sve izliječiti, jer kako to znamo, ljubav liječi sve rane. Za osobe sam vam rekla, oni koji su se vratili i sada trebate raditi na tome. Nemojte to uzeti zdravo za gotovo, on je sada tu ili ona je se vratila i sad je sve u redu, idemo dalje kao prije. Ne, ne, nemojte. Jer onda ćete brže izgubiti ili njega nego što se vratio. Kada neko odlazi, onda odlazi da nešto promijeni, da nešto ide u drugi pravac. I to je isto ogledalo onda za nas. Da vidimo, ova osoba koja kaže ja želim ići dalje i preuzeti odgovornost, karta je pala dole, nadam se da neće kamera se kretati, da vidimo što kaže. Pazi na sebe. Puno vas voli. Izgleda da je vaša osoba još negdje dalje od vas ovdje. Vidim vodu, to znači ili dalje, ili je u nekoj daljoj zemlji, dalekoj zemlji, ili negdje na vodi. Da vidimo što je još. Bliskost ne podnašam, ali radim na sebi. Vaša osoba ovdje, ako je to ista osoba koja se prikazuje u vašim mislima, može biti da ovdje, kako smo već na početku vidjeli, da ona želi nešto zaobići. Neki dogovor, ugovor, nešto ne podnaša. I to vam kaže, bliskost ne podnašam, ali radim na sebi. Riješit će se to, nemojte se puno brinuti za to, jer ako treba ovdje odlučiti sa vama dalje i bez vas, onda će to odlučiti i da podnaša i bliskost. Sanjam te i imam mokre snove. Puno vas voli ova osoba, utoliko možete računati sa tim da će i oni koji su do sada bili samci i uživali su o tome da su samci, preokrenuti njihovo mišljenje i osjećaje i da će željeti biti sa vama. Odlično. Imamo ovdje jednog peseka, ne znam ako ga čujete. Kaže još vaša osoba, nesiguran sam, ne mogu ti pokazati šta osjećam za tebe. Obećao sam ti puno, ništa nisam držao, žao mi je. Ova osoba koja je pod vašim nogama, koja vas promatra, da li je to otac, da li je to možda stariji brat, neka moćna osoba, neka osoba koja bi mogla biti možda čak i otac. Imam depresije, igram i pijem, vam bi željela reći ili vam ne kaže. I što još, trenutno ne mogu dozvoliti emocije. Možda se drži malo na strani i vi mislite da ste ju izgubili, ali ne može sada. Vi ste u takvoj fazi da je vaša osoba sa njenim emocijama da vode ju u depresije. Zamislite sada, ova osoba vas voli puno i vidi sada da idete sa nekim drugim, da se pripremate za brak, u brak, i da jedan dio od vas više neće biti sa njim i da više neće biti tako kako je bilo do sada. To je sigurno za sve nekako onda drugačije. Da vidimo ovu osobu gore. Nadam se zajedničkom životu sa tobom. Ovdje se zaključuje i krug, da vidimo još, ti si moja srodna duša, i kaže, tvoje svjetlo liječi moju dušu, volim te.
Vi ćete znati ako je ovo jedna mlađa osoba, ovaj koji je ovdje, koji se brine za vas. To je neko ko stvarno misli ozbiljno sa vama. Da li je to ista osoba koja je u daljini i sa druge strane nekako ipak nesigurna jer se daleko i ne podnaša bliskost. Ali to niti ne zna bolje jer ste vi daleko i samo sanja o vama i kaže pazi na sebe. Ili su to dvije različite osobe, pišite i vi meni o tome. Želim ti se vratiti, ali ne mogu, vam kaže ovdje još netko ispod deka. Da vidimo sada ove sretne brojeve za ovaj mjesec, za mjesec jun. Je 14 je 5 za ovu grupu, 17, 8, 38, 11, 54, 9, 13, 49, 13 još jedan puta i u drugoj grupi sam imala neki broj duplo, 4, 12, 48 i 24, 12 isto dva puta i broj 6. Puno brojeva je danas ispalo. Želim vam puno sreće sa njima. Da vidimo što vam preporučuju anđeli. Da li su to sada dani, da li su to vaši brojevi neke srećke ili neki datumi rođendana ili što god. Pazite jednostavno, dajte pažnju ovim brojevima koji ste u ovoj grupi. Da vidimo što vam kažu anđeli, koji savjet vam davaju anđeli. Ovo vam je prava ljubav. Odlučite i idite tim putem. Ne dajte se zadržati. Ježin se čitava. Budite zahvalni za to. Na pravom ste putu. Ovo je stalna ljubav i nemojte se dati nagovoriti od nikoga na neki drugi put. Sve što vi odlučite, vi idite samo tim putem. Želim vam puno sreće, sretan brak onima koji se žene i udavaju. Sretno i onima koji su se našli opet sa svojim partnerima i sretan juni, sretno ljeto. Sve, sve najbolje vam želim od srca. Puno sreće, ljubavi i zdravlja. Volim vas puno. Do drugi puta. Hvala na gledanju. Dobrodošli, dragi moji. Da vidimo što se dešava u vašoj grupici. Ovdje, ne znam ako će biti druga, jer imamo tehničkih problema. Ovdje sigurno vam se piše ljubav. Ovo ljeto, ovaj mjesec, će biti jako značajni i već jesu, jer u prošlosti ste si pravili brige u vezi ljubavi, u vezi neke ljubavi koja puno ste mislili ili valjda niste mogli napraviti onaj početak koji ste željeli. I to je bilo i oficijalnih briga ovdje i sada imate ovdje neki dogovor sa nekom moćnom osobom koja vam želi ovdje nešto pomoći, kao da mislite na nekoga da vam napravi neki ugovor, dogovor, ali nešto što nije trajno. To može značiti za neke koji rade sezonu, da misle na rad, da dobiju neki novac i da je neki ugovor možda za neke mjesece ili da se neki stari ugovor, dogovor produlji. I ovdje se ali vidi da ćete promijeniti što se tiče posla. Ako ste na poslu, promijenit ćete posao, doći će do transformacija.
jer ovdje će doći i do transformacije što se tiče ljubavi. Ljubav je za vas jedan jako značajan dio vašeg života, se pokazuje makar ovdje. Možda ste već ovdje bili u nekoj vezi koju ste htjeli prokoračiti i ići do zaruka i to nekako nije išlo dalje. Da vidimo sada što će se dešavati. Dobit ćete ali jedno poslovno mjesto dobro, možda u jednoj obitelji ili nešto što se ovdje povezuje sa nekom obitelju. Jer će vam ovdje neko praviti prepreke što se tiče ovog ugovora, dogovora, što vi želite od jednog mlađog čovjeka koji je iz daljine. Da vidimo sada, vaša veza, ljubavna veza, bi mogla biti isto uzrok toga da se taj ugovor, dogovor ne produlji, jer ćete ići u neku ozbiljnu vezu i to će vam biti prepreka. Recimo sada ovako, da jedna ljubav koju ste željeli prokoračiti, niste ju prokoračili ili ste ju prokoračili i nešto se još dogodilo, ali ta osoba od vas želi jednu odluku. I ta odluka izgleda da ne možete nastaviti tamo ono što ste radili do sada. Da li je do sada vaš posao, vaš projekt, da li je to vaša okolnost, vi to znate o čemu se radi. I na vama stoji ovdje zajedništvo, na vama stoji veza, na vama stoji nešto, da li je to brak, vi to znate, za svakoga će to biti nešto drugo, jer ovo su sve kolektivna čitanja i mogu važiti za vas, ne moraju, za privatna, molim vas dole u opisu. Ako vam ne odgovara ovo čitanje, pogledajte na moje kanale, linkove imate ispod videa kojih tema već tamo ima i što vama odgovara, koje odgovore želite na vaša pitanja. Za lajkić se isto veselim, ako želite pretplatite se desno dole da budete obavješteni za moja iduća videa. Vi ste neko ko ovdje je došao u samopouzdanje. Vi možete stajati sami na svojim nogama, vi više ne trebate nikoga. I to je to što govorim i mojima. Kada možete stajati sami na nogama, onda možete i odlučiti ako želite jednu vezu. I svaki će vas željeti jer će znati da se ne lijepite na njega, već da možete i bez njega. I taj će imati interesa da bude pored vas i sa vama, da ne otiđete sami dalje. Samo pouzdanje, samo povjerenje, molim vas, da li muško ili žensko, to je isto. I da vidimo što je ovo sa brakom, sa vezom, što je na vama i u budućnosti, jer ova ljubav, nešto što se prekinulo iz prošlosti, će vam voditi u jednu vezu. Ne vidim pokreta, ali da idete negdje, ja bih rekla da ste možda već se od negdje vratili, možda u zimi, možda u proljeće, i tu može biti da ste očekivali da idete negdje opet natrag, da vam se produli neki ugovor, dogovor, ali do toga neće doći, ali dobit ćete jedno radno mjesto gdje ćete imati i dobar novac. Da vidimo ovo
ova veza... Radimo sada sa mikrofonom. Ova veza u kojoj se sada radi, to je bilo nešto nestabilno, nešto što nije više imalo vrijednosti. Može se čak i raditi o jednoj vezi koja je imala jednu rutinu i to se sve nekako izgubilo. Sve je bilo svaki dan isto. Bila je navika. Ovdje se može raditi o jednoj vezi koja je bila i strahova i koja je bila puna strahova i bojali ste se da ćete je izgubiti. Ali sada ste došli u samopouzdanje i sada znate gdje želite ići, kuda treba voditi vaš put i izgleda da sada možete napraviti i jedan novi početak. Kao što se vidi ovdje, ispod teka je jedan novi početak, da vidim što osjeća vaša osoba za vas. Što osjeća vaša osoba za vas? Vaša osoba ne pokazuje njene osjećaje još sada. Ne pokazuje njene osjećaje još sada. Da vidimo, da li će voditi ova veza u jednu čvrstu vezu ili brak, je bilo moje potajno pitanje i pale su karte da ovdje ima treća osoba. Ovdje nekako još uvijek ne znate gdje se nalazite, gdje gazite i ovdje je kao da se miješa nebo i kaže trebate prevazići vaše razlike. Da li su to razlike u godinama, da li su to razlike u vjerama ili mišljenjima, da li su to razlike čak ovdje što se tiče mjesta boravka, da ste možda vi u jednoj zemlji, a vaša osoba je u jednoj drugoj zemlji i da neko od vas dvoje još ima jednu drugu vezu. Da vidimo sada, što da vidimo sada, u svakom slučaju ovdje nebo želi od vas da se brinete za to i da provjerite ovdje kuda želite ići i što želite. Da vidimo što želi ova osoba od vas. Ova osoba koja vam ne pokazuje njegove osjećaje, ona želi za vas to najbolje. Ona želi sa vama imati jednu romantičnu, skladnu vezu koja je puna zdravlja i ono što možda nije radilo do sada i ono što je bilo bolesno da ozdravi. To je to što želi vaša osoba od vas. Za svakoga će i to značiti nešto drugo. Vi koji ste još u vezama i negdje je zastalo i nije moglo ići više dalje, razišli ste se, razživjeli ste se i sada je vrijeme jednostavno da za one posebno gdje su vam se vratile osobe u toku retrogradnog Merkura sada do jučer natrag, na tim vezama ćete trebati raditi. Sada je Jupiter u ovnu, ali to znači Jupiter će vam dati sreću, ali za tu sreću ćete trebati raditi. Nije tako da ako vam se neko vratio i sada je tu i sve je dobro i idemo jednostavno dalje. Ne, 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 ne. To da se vratio ne znači da će ostati. Samo ako se potrudite, nađete nove puteve i tražite uvijek nova rješenja, onda možete računati na to da će ta veza raditi. Da vidimo što... možete očekivati u budućnosti od ove veze. Da, možete ovdje računati na to da će biti dobrih razgovora, da će doći do dobrih promjena. Doći će do dobrih promjena, doći će do oslobođenja.
obnovit ćete vašu vezu i pobjedit ćete, dobit ćete pozitivne vijesti. Da vidim još malo za vaš posao što se tiče posla tamo. Ovdje imate neke prepreke. Ovdje vam se miješa neko u posao, u vaše projekte i trebate paziti da vas ovdje neko ne prevari. Prevara je u pitanju. Da vidim ovu drugu poslovno mjesto, projekt koji ćete dobiti, jer ovdje vidim da dolazi ipak nešto iz daljine, nešto kao jedan poklon. Ali nekako vi ne prihvaćujete to. Vi ovdje se nekako kao nervozni, kao da želite samo to jedno i ne gledate u to drugo i da ste ovdje nekako zastali sa vašim mislima i da ste se ukočili samo u jedan pravac, da želite samo ovo tu koje ne možete imati jer imate protivnike. Pogledajte malo i na drugu stranu gdje vam se nešto piše, gdje bi mogli imati sreću i dobar ishod, gdje vam žele dobro i moglo bi čak i biti da je ili neko poduzeće koje je obiteljsko gdje ćete raditi ili da uđete čak u neko obiteljsko poduzeće, negdje da radite, šta ja znam, sa tatom, mamom ili stricom, tetom, vi to znate, pišite mi dole. To što bi ja još htjela znati, ovdje nisu pokazale karte ništa za zdravlje. Ako je bilo nekih tužnih vijesti u prošlosti, što se tiče zdravlja, to će se riješiti. Vi imate puno više strahova nego što bi trebali imati što se tiče vašeg zdravlja, da imate više hrabrosti i da možda ne možete praviti sve što bi željeli, ali ja uvijek kažem, nemojte davati pažnju onome što ne možete. Tražite ono što možete. Kada ćete vidjeti što možete, onda možda više nije tako važno ono što ne možete. Možda to što ne možete vam je poslalo nebo zato da vidite da imate puno više mogućnosti. To vam je za zdravlje. Ne vidim sada ovdje ništa daljnjeg sa neke. Znači da ste ovdje dobili neku službenu vijest koja vam nije možda neka dijagnoza, nije bila povoljna i da će se to raščistiti i naći će se novi putevi. Što se tiče toga, to se treba razriješiti, pogledati i treba ovdje se zato pobrinuti, isto sve razjasniti i poduzeti korake koji su bitni da dođe do zdravlja i doći će. To što ja još želim znati, što vam bi željela poručiti vaša osoba, a šta ova osoba koja je jako važna za vas. Možda je to sudac, možda je to, da vidimo što misli ta osoba za vas najprije. Što misli najprije ta osoba za vas? Osjećam i mirišem te i ako nisi tu, možda ste se zapetljali sa nekim koga ste imali na poslu ili vam je neki policajac ili neki advokat koji već ima obitelj i možda ste radili tamo, imali ste nekog posla tamo i našla se žena, obitelj i rekli su ne, ti ajde van jer ovdje je neko
ko se vama divi, ko vas osjeća, miriše, i ako niste tamo, želim ti zdravlje, ljubav i sreću, s Bogom, vam kaže. Odlučio je da to ne može biti, to sam vam već rekla, ta osoba na koju ste mislili. A ovdje ova osoba, što vam želi ova osoba reći, vaša osoba sa kojom će doći ovdje u vezu, neću te nikada zaboraviti. To je neko iz prošlosti, to smo već vidjeli, i ta osoba vas neće zaboraviti i kaže, ja ti ne mogu pružati ono što zaslužuješ. Možda je i ta osoba razumjela pogrešno, jer ovdje trebate raščistiti što vi stvarno želite, što misli da vi zaslužujete. Možda vama to toliko važno niti nije. I da vidimo sada vaše sretne brojeve za ovaj mjesec, za mjesec jun, sretan mjesec vam želim. Vam je 10, 1 je, je 4, 4, 22, 3 i još jedan puta 1. To su vaši sretni brojevi, i da vidimo savjet Anđela za vas ovog mjeseca, što trebate posebno paziti ovog mjeseca što se tiče. Da imate strpljenje i da ono što volite, zato se trebate boriti. Ako idete na nove puteve, vratite se opet na onaj stari put, tamo gdje je sve radilo. Nemojte odlaziti sa vašim mislima ili nemojte putovati negdje gdje mislite da ćete biti sretni, jer ćete se trebati vratiti na onaj izvor od kuda ste počeli, ćete se trebati izboriti za vašu ljubav, za vašu sreću, za vaše zdravlje, za vaš posao, što je god, i trebat će vam puno, puno strpljenja, i trebat ćete biti zahvalni za sve ono što dobivate, za sve ono što imate. I da ste zahvalni, kao što sam vam rekla, ako imate i prepreke što se tiče zdravlja, da dajete sve više pažnju onome što možete, ono što je zdravo, i da ste zahvalni. Zahvalnost je ovdje jedna velika riječ. Zahvalite se Bogu, pošaljite molitve vašem stvoritelju, kako ga god zovete, na vaš način, vašim riječima, samo je glavno da je iz srca i duše, jer to je to što želi naš stvoritelj od nas, da smo iskreni, ne samo prema sami sebi, samom sebi, nego i prema njemu, a to može biti samo onda kada upotrebljavamo naše riječi, našu dušu i naše srce. Želim vam sve najbolje, puno sreće, puno zdravlja i lijepo ljeto. Do drugi puta.